Poštovani, dobrodošli na svečano otvaranje škole stranih jezika u organizaciji Udruge dragovoljaca i veterana Domovinskog rata po projektu Odjela za humanitarnu djelatnost koji glasi učenje stranih jezika za djecu i unučad razvojačenih, a nezaposlenih hrvatskih branitelja na područjima posebne državne skrbi. Dozvolite mi da među nama ovdje pozdravim sljedeće uzvanike. Prije svega, tu je pročelnica Odjela za humanitarnu djelatnost pri Udruzi dragovoljaca veterana Domovinskog rata Republike Hrvatske, gospođa Dubravka Kutleša-Herljević, pa molim da ju pozdravite sa našim pjesmom. Zatim, među nama je i predsjednik Udruge dragovoljaca veterana Domovinskog rata Republike Hrvatske, podružnica Sisačko-Moslavačke županije, gospodin Stjepan Hrasnik. Također, pozdravljamo i načelnika općine Topusko, gospodina Vladu Muža. Molim vas da pozdravite ravnateljicu osnovne škole Vladimir Nazor Topusko, gospođu Janu Markulin. Među nama je i ravnateljica Centra za poduke i prevoditeljstvo Ad Hoc iz Zagreba, profesorica Ana Brezovac. Također molim vas da pozdravite direktoricu Top Termin, gospođu Đurđu Kovačević. Pozdravljamo i sve ostale tu nama drage goste, kao i vas roditelji koji ste se odazvali u velikom broju, a naravno i našu djecu koja pohađaju ovu školu stranih jezika. Također, pozdravljam i predstavnike medija, tu je među nama Hrvatska radiotelevizija i Udruga za informatiku Topnet Topusko. Evo, nadam se da nismo nikoga zaboravili. A sad pozivam domaćina ove svečanosti, predsjednika Udruge dragovoljaca i veterana Domovinskog rata Ogranak Topusko, gospodina Zlatka Obramovića, da vam se obrati prigodnim riječima. Poštovana pročelnice Odjela za humanitarnu djelatnost Udruge dragovoljaca i veterana Domovinskog rata, poštovani predsjedniče podružnice Sisačko-Moslavačke županije Udruge dragovoljaca i veterana Domovinskog rata, poštovani načelniče općine Topusko, poštovana ravnateljice osnovne škole Vladimir Nazor Topusko, poštovana ravnateljice Ad Hoc centra sa stručnim suradnicima, poštovani roditelji, djedovi, bake, poštovani hrvatski branitelji, draga djeco, ja vas sve srdačno pozdravljam ispred Udruge dragovoljaca i veterana Domovinskog rata Ogranak Topusko. Izuzetno mi je zadovoljstvo što danas u ulozi predsjednika Ogranka naše braniteljske udruge sudjelujem u otvaranju škole stranih jezika za djecu i unučad hrvatskih branitelja, članova Udruge dragovoljaca i veterana Domovinskog rata, 5., 6. i 7. razreda osnovne škole. Na samom početku zahvaljujem se pročelnici Odjela za humanitarnu djelatnost naše udruge, gospođi Dubravki Herljević-Kutleša, koja je zapravo pokrenula ovaj projekt učenja stranog jezika u našem ogranku i prepoznala rad našeg ogranka i zajedno i uz pomoć ljudi velikog srca, ljudi koji svojim humanitarnim radom su omogućili učenje stranog jezika našoj djeci. Ovo je samo jedan u nizu projekata koje je pročelnica Odjela za humanitarnu djelatnost organizirala diljem Hrvatske. Evo, kao i ove godine ljetos sa svojim humanitarnim pomoću prema ciljanim skupinama, znači prema dječjem vrtiću, prema osnovnoj školi, prema knjižnici Topusko. I još jednom zahvaljujem se na tome. To je dokaz kako još uvijek ima ljudi velikog srca koji su uvijek spremni pomoći hrvatskim braniteljima, ljudima koji nisu zaboravili žrtvu koju su hrvatski branitelji podnijeli u Domovinskom ratu i svojim dijelima pomažu kako njima, tako njihovim obiteljima, odnosno djeci, kroz različite programe. Ti ljudi su uglavnom samozatajni
nisu eksponirani u javnosti, ali su uvijek spremni i uvijek kad ih trebate, tu su. Poštovani prijatelji, u samom projektu stranog jezika više će nam govoriti možda ravnateljica ad hoc centra i pročelnica našeg odjela. Na kraju se želim zahvaliti i ravnateljici naše osnovne škole Vladimir Nazor Topuskov koja nam je ustupila prostor i ostala pomagala bez naknade, znači gdje djeca naše, gdje naša djeca mogu učiti strani jezik. Hvala još jednom. Draga djeco, na kraju sad vas ovoga, pošto ste vi glavni akteri ovoga projekta, nadam se da će vam ovaj tečaj pomoći kako u savladavanju onih vaših osnovnih stvari možda i u školi, a tako i biti jedna nadogradnja u svakodnevnom životu. Na taj način vi ćete pokazati jednu zahvalnost svojim roditeljima, svojim djedovima i pokazati na koji način cijenite to što su oni napravili u Domovinskom ratu. Evo još jednom, iskreno hvala svima onima koji pomažu rad naše udruge na bilo koji način, osobito ovdje za humanitarnu djelatnost. Hvala vam lijepo svima. Želim. A sad zamoljavam predsjednika podružnice naše udruge, gospodina Stjepana Hrasnika, da nam se obrati prigodnim riječima. On je ovdje, pa često uvijek se odazove na naše sve akcije i možemo reći da je i on domaćin u Topuskom. Hvala lijepo. Draga djeca, najprije vas pozdravljam. Jer vi ste tu važni, nismo puno mi važni, vi ste važni. Da vama će ostati ovo što smo mi stvarali. Pa najprije vas pozdravljam. Vas, dragi roditelji, dragi branitelji, vas pročelnice, od srca zahvaljujem vam se na svemu što radite za hrvatske branitelje. Jer takvog čovjeka, kakvi ste vi, treba naći. Evo, već godinama naša županija dobije po 7 laptopa, koje ipak treba odraditi da bi ih mogli mi podijeliti hrvatskim braniteljima. Ja vam se stvarno od srca zahvaljujem na svemu ovom što radite za nas. Pozdravljam i vas, načelnice, vas i sve ostale, ali meni se najvažnije u ovom slučaju djeca. Za njih sve ovo što radimo i gospođa Dubravka, ja koliko mogu, radimo za vas. I opravdajte taj naš trud i učite, nemojte se ovoga i nastavite onim putom kojim smo mi hrvatski branitelji išli. Svima želim puno zdravlja i sreće u životu. Hvala vam lijepo. Ogranak Topusko ima veliku podršku u općini Topusko i načelniku općine Topusko, kojeg pozivam ovdje da se obrati prigodnim riječima, gospodin Vlado Mužan. Draga djeco, uvažene profesorice, predstavnici braniteljskih udruga, uvaženi roditelji, dame i gospodo, u ime općine Topusko i svoje osobno ime sve vas pozdravljam i želim vam ugodan boravak u našoj sredini, tu mislim na naše drage i uvažene goste. Djeci želim da savladaju gradivo i na takav način nastave oko kovanja svoje budućnosti. Nedavno je ovdje bilo takmičenje u stranim jezicima gdje je jedna profesorica rekla koliko jezika govoriš, toliko ljudi vrijediš. Vi kao mlad naraštaj koji treba stupiti i još puno učiti, a onda stupiti u neke životne izazove na poslu, pogotovo sad u integrativnim procesima u Europskoj uniji, od vas će se tražiti poznavanje jezika, pogotovo engleskog. Engleski jezik je i poslovni jezik u cijelom svijetu. Informatika je nezamisliva bez engleskog jezika. Ja vjerujem da ćete vi savladati gradivo koje će vam ovdje stručni suradnici, profesorice, profesori dati. Na takav način se nositi sa izazovima suvremenog svijeta i na takav način isto tako naći sebi zanimanje gdje ćete moći konkurirati na tržištu rada i ne samo na našem kontinentu, nego i na ostalim kontinentima u svijetu. Još jedan puta dobrodošlica gostima, a vama da polučite što
bolje rezultate. Hvala lijepo. Sa nama je danas ovdje i ravnateljica Centra za poduku i prevoditeljstvo ad hoc, pa ju molim da se obrati nazočnima, gospođa profesorica Ana Brezovac. Evo, lijepi pozdrav svima. Evo kratko, samo ad hoc je škola stranih jezika koja postoji već evo punih 15 godina. Od toga zadnjih 5 ili 6 godina, već 6 godina surađujemo s udrugom. Ja sam zaista počašena evo što je nama dana ta čast da možemo sudjelovati u tom jednom humanitarnom i hvala vrijednom projektu. Suradnja s udrugom je prekrasna. Meni osobno, što je isto jako lijepo, je to da se edukacija ne održava u velikim gradovima, nego u manjim sredinama, područjima s posebnom socijalnom skrbi. Tako da mi smo već radili edukacije na području od Imotskog do Nuštra, dalja. I evo, zaista smatram, evo ja s ovim putem i zahvaljujem udruzi i gospođi Dubravki na eto prilici za suradnju. Ja ću iskoristiti to što sam za mikrofonom, samo kratko se još obratiti djeci. Rekla mi je profesorica da ste se malo uplašili kad je profesorica krenula pričati većinu vremena na nastavi na engleskom. Dobili ste jako dobru profesoricu, profesoricu koja je provela jedan dobar dio vremena i na govornom području engleskog. Znači ovako, nemojte se ništa bojati, naravno da ne možete sve razumjeti, da nećete razumjeti neku riječ, nekad i neku rečenicu, ali se trebate istrenirati uho slušati. Profesorica će sve važne stvari, gramatiku i prijevod nekih riječi vama reći na hrvatskom i vidjet ćete već nakon 2-3 mjeseca koliko ćete bolje razumjeti. Znači bitno je to da vi slušate engleski, da ste izloženi engleskom. I ako ne razumijete sve, to je sasvim normalno, nema prostora za brigu i strah, vidjet ćete nakon par mjeseci kako ćete i kroz to puno bolje naučiti, kako će vam biti lakše. Eto, hvala još jednom svima, toliko od mene. Evo, zahvaljujem profesorici Brezovac, a sad će nam se obratiti osoba koja je zaslužna za sve ovo što smo se mi danas okupili i za mnogo projekata koje Ogranak Topusko provodi. Pročelnica Odjela za humanitarnu djelatnost pri udruzi, profesorica, odnosno gospođa Dubravka Kutleša Herljević. Profesor. Znači bez mikrofona, ali me čujete? Još bolje nek s mikrofona. Velika mi je čast i ponosna sam da sam danas s vama tu. Nosim vam tople pozdrave od generala, posebno vama djeco, koji prođe sa odličnim testom, dobit ćete nagrade od generala dečaka. I vjerojatno i gradonačelnika koliko vas hvali, pa nekako što više dobrih testova, pa ćemo podijeliti polo jednom, polo drugome. Jer toliko branitelji govore da je gospodin načelnik jako dobar, pa nek se sad iskaže. Hvala lijepo unaprijed. Jel' tako? Dragi moji branitelji, ja sam sretna da sam s vama i počašćena sam. A mi smo danas radi vaše djece tu. Ja sam vam tu došla i što trebaju centar za opismenjavanje. Došla ja, otvorila. A naš gospodin Miro ko prva dvojišnica, ono, zemlja zrak, znate tu su športaši, pa kad si mi dobar športaš, pomozite obući, tajmo pomozimo obućimo. Pa jedan projekat, pa drugi projekat. Oni se toliko umoto u projekte da je predsjednik prekinuo godišnji odmor i došao raditi. I ja velim, a znate šta, kad tako s ljubavi radite, otvorit ću vam englesku školu. Evo, tako se rodila ta engleska škola. Zato vas lijepo molim da mi radite. Drugo, draga djeco, mi imamo jedan odgoj u toj školi. Mi znamo da ste dobili kućni odgoj, jel tako? Ali imamo mi i tu drugčiji. Vi morate biti zahvalni ljudima koji pomažu, ljudima dobrog srca. Kad bude predsjednik, načelnik vama nešto, a će mu se zahvaliti s jednim toplim pismom. I to je to. Pa ćete sada sa tičericom složiti jedno pismo zahvali donatoru. Taj gospodin je uzeo cijeli razred školovati. Budu vas slikali, poslije ćete svoje slike, jedna zajednička sa tičericom i zahvalite se. Onda dolazi Božić, pa ćete Božić, onda dolazi Valentinovo. A ja za Valentinovo već imamo tekst gotov. Želimo vam puno ljubavi u vašem životu da provedete, jer sa ljubavi školujete djecu hrvatski branitelji. Hvala vam svima što ste mi pružili priliku da isto sudjelujem u ovom projektu.
Djeca su radila, znači, od prvog sata na ovome što ćete sada poslušati, to su dvije recitacije. Moram reći da sam posebno ponosna i zahvalna što sam ovdje, jer moj tata je isto bio branitelj i znači, zbog toga mi to još više znači. Evo. Vladimir Nazar Topsko, imam 13 godina i 7. sam razred. Petra, kako je na engleskom jeziku u školi u sklopu programa koji provodi ovdje preko druge? Meni je super zato što i u školi mi je isto engleski najdraži predmet i stvarno uživam zato što imamo najbolju učiteljicu koju smo mogli dobiti engleski. Nemam šta reći stvarno. Koliko vam znači ta mogućnost da imate taj dodatni engleski na jedan specifičan poseban način i kako to izgleda? Pa, u početku sam mislila da ono neću ići, pošto mi je i dosta i u školi jedan engleski, ali onda sam u stvari krenula i to mi se u početku svidlo. I mislila sam da to neću kod nas dvoj, zato što je mali grad zbog toga. Jelković Vjekoslav. Iz Topuskog. Da. Gospodin Vjekoslav, koliko vam znači mogućnost da vaše dijete ide na dodatni engleski u sklopu programa preko koje je organiziran preko koje? Jako puno, zato što će naučiti dodatno engleski, dalje kroz školovanje znaće više znanja i iskustva u snalaženju. Kako braniteljska populacija na području Topuskog dana živi? Čime se bavi? Živi li ljudi uglavnom od mirovina? Bavili se poljoprivredom, neki rade? Kako to izgleda danas ovdje u Topusku? Pa, žive skromno. Jedan dio radi, jedan ne radi. Ima nezaposlenih i nešto u mirovini branitelja. Koliko vama roditeljima znači mogućnost da se preko udruge na jedan ovakav način organizira ipak besplatno, ovo je sad engleski, ali tu je i niz drugih aktivnosti, bile su knjige za knjižnicu, bila su računala nekakva za neke obitelje. Koliko znači to vama kao branitelju da vam u sklopu udruge se pomogne na jedan ovakav način koji god on bio? Pa znači jako puno, zato što su to dosta velika sredstva i određeni obitelji nemaju za te novce za dodatno plaćanje tih aktivnosti, da. I na tom se zahvaljujemo. Bez toga bi bilo teško. Da. Neke stvari bi bilo teško. Jako teško, da. I ne bi mogli se to pohađati. Hvala vam. Hvala vama. Hvala.